Za svaki od tradicijskih proizvoda predstavljenih unutar županijskog projekta koji ima za cilj poduprijeti razvoj agroturizma na našem području, izabran je po jedan proizvođač od Konavala do Neretve kojima je u Palači Ranjina dodijeljena posebna oznaka kvalitete. Danas ovdje pred nama je 6 tradicijskih proizvoda, pršut, sir, mantala, broštulani mijendeli, suhe smokve dubrovačke, neretvanske i mijenduli arancini. To su proizvodi koje smo kroz postupak gospodarskog vrednovanja odabrali da prvi uđu u projekt našeg razvoja agroturizma Dubrovačko-neretvanske županije, njegove prve faze. Kreirana je izrađena ambalaža kao i oznaka koja nosi prepoznatljiv naziv kvaliteta Dubrovnik Neretva Rural, a svemu su prethodili pomno utvrđeni koraci. Projekt je u sebi sadržavao identifikaciju tradicijskih proizvoda naše županije, utvrđivanje izvorne recepture za te proizvode, utvrđivanje jednog standarda proizvodnje takovih proizvoda, naravno odabirom i partnera koji su spremni se uključiti u projekt i sami proizvoditi po tim recepturama. Ovom prilikom prezentiran je i pravilnik o dodjeli oznake koji određuje uvjete pod kojima će novi proizvodi tijekom idućih faza projekta dobiti ovu oznaku. Od danas, dakle, mi imamo bas pilot proizvođača, imamo i proizvode, imali smo mi ove proizvode i prije, ali ih sad imamo ovako upakovane i s ovim standardom kvalitete. I kad se sjećam, kad smo počeli s ovim proizvodom, upravo bila su dva motiva zbog čega se krenulo u ovaj projekat. Prvi je bio nedostatak, nedovoljna količina ovih proizvoda i drugi, jako bitan, neujednačena kvaliteta. Cilj pravilnika je ujednačiti kvalitetu proizvoda za tržište jasnim kriterijima. Proizvodi koji su tradicijski, proizvođača s područja naše županije i sirovina s područja koje su proizvedene na području naše županije, uz jedan mali izuzetak gdje smo dopustili da određeni proizvodi koji su doista deficitarni, a koji zadovoljavaju standarde kvalitete, mogu biti iz drugih područja primorskih županija. Pravilnikom je zaključio je Mujo omogućeno da znak kvalitete nose i sva naša tradicijska autohtona vina, ali i svi ostali proizvodi koji će i u buduće zadovoljavati kriterije iz pravilnika.